Hoće li SDP i HDZ zajedno dići ruke kako bi spriječili novi referendum Željke Markić i udruge U ime obitelji o promjeni izbornog zakona? Ako je suditi prema raspravi na sjednici Odbora za Ustav, mogli bi. Prijedlog je došao od ustavnog stručnjaka. Ovaj odbor bi trebao predložiti Saboru da stavi moratorij na održavanje referenduma dok se referendum ne regulira. Ni zastupnicima se ne sviđa da narod odlučuje umjesto njih. Za njihov ukus previše je tih referenduma. Referendum o ćirilici, referendum o radu prethodno prije toga. Sada ima ovaj referendum za outsourcing. Najavljuje se ovaj referendum koji se odnosi na izborni sustav od gospođe Markić i ove te udruge. Inicijativa udruge U ime obitelji, koja od nedjelje skuplja potpise za referendum kojim traže izmjene izbornog zakonodavstva, najspornija je i ljevima i desnima. Najveći problem sa izmjenama izbornog zakonodavstva je pokušaj da se to izborno zakonodavstvo izmjeni na referendumu i da se pod krinkom preferencijalnog glasovanja u stvari građanima podvale čitav niz drugih stvari. Stoga se nazire konsenzus HDZ-a i SDP-a oko moratorija na referendum. Zamislite kako bi javnost reagirala da je SDP prije godinu dana predložio moratorij na održavanje referenduma. Danas takav prijedlog dolazi sa druge strane. Nekada protivnici, sada na istoj strani. U strahu od prijedloga koji predviđa preferencijalno glasanje, smanjenje praga s 5 na 3% i zabranu predizbornih koalicija, u Saboru razmatraju GONG-ovu blažu verziju reforme izbornog zakonodavstva. U suprotnom, kao što znate, imat ćemo referendum koji će možda nakaradno promijeniti naša izborna pravila. Vremena da se u Saboru poboljša izborni zakon, kaže, još ima, ali sve manje jer Željka Markić za manje od tjedan dana kreće s prikupljanjem potpisa. Kad se na jednoj strani nađu predsjednik Josipović, SDP, HDZ i GONG, a na drugoj strani su građani, onda to znači da je ovo što mi radimo jako potrebno i jako dobro za Hrvatsku. Tko će na kraju slaviti pobjedu, političke elite ili oni koji to tek žele postati? Odlučit će narod u koji se svi zaklinju na referendumu ili na izborima.